25. Uloga Saveza slijepih Crne Gore na putu ka lakšem osamostaljivanju, autorka Svetlana Radović. Kao djevojčica oštećenog vida često sam samoj sebi znala postavljati pitanje o tome ko su ljudi koji podržavaju osobe oštećenog vida i gdje se oni nalaze. U umu je djeteta tada bila slika žestokog otpora stalnoj diskriminaciji na koju sam nailazila, što od vršnjaka, nastavnika, okoline, koga god. Nijesam se uklapala u standardne okvire društva, štrčeći kao dio viška u zamišljenoj savršenoj slagalici. Tako je trajalo moje djetinjstvo, a život u seoskoj sredini dodatno je doprinio tome. Ljudi, njihovi stavovi, ponašanje prema meni, sve. Period o kome govorim bilo je moje rano djetinjstvo, a onda je došla ta 2006. godina, po mene mnogo teška zbog gubitaka koje sam doživjela. Ali, kako kažu, sreće i tuga često su udružene, samo je pitanje koju od njih mi vidimo. Te godine sam prvi put stupila u kontakt sa drugim osobama sa oštećenjem vida, a ti kontakti se produbljuju tokom mojih srednjoškolskih i studentskih dana. Ljude sa kojima sam komunicirala spajala je jedna zajednička osobina, a to je upornost. Upoznajući se sa radom organizacija osoba sa oštećenjem vida, upoznala sam se tako i sa radom krovne Saveza slijepih Crne Gore. Koliko je važna uloga Saveza u povećanju samostalnosti mladih sa oštećenjem vida, govorim kroz lični primjer na putu od djevojčice sa sela do danas, obrazovne i aktivne mlade žene. Vjerujem da slično mišljenje dijele i drugi mladi ljudi sa oštećenjem vida, sa iskustvom i životnom pričom poput moje. Kroz različite aktivnosti Savez kontinuirano olakšava naš put ka sopstvenoj samostalnosti, poboljšanjem uslova za obrazovanje, zapošljavanje, samostalno življenje, ali i za funkcionisanje u drugim oblastima života mladih sa oštećenjem vida. Ja ću zvučati neskromno, znam, ali na mene su uvijek i najviše uticali živi primjeri ljudi sa oštećenjem vida koji su uspješni i ostvareni. A jedan od takvih primjera našla sam baš u Savezu slijepih Crne Gore. Dok bude ovakvih ljudi, ovakvih aktivnosti i istinske želje za dobrobit drugih, pitanje samostalnosti osoba sa oštećenjem vida dobijat će na značaju. No svako od nas je kao pojedinac odgovoran da doprinese tom cilju onoliko koliko je u njegovoj moći, a zajedno možemo mnogo, zaista mnogo. I dok ove redove pišem, u glavi mi opet slika one djevojčice, slike nje i mene sada. Moj put i svi ljudi koji su ga olakšali, hvala im. A onim sa oštećenjem vida jedno posebno veliko hvala.